pozdrav, ja sam Dev Inspektor Antonio i danas ću vam predstaviti Volvo S60R Design iz 2020. godine sa 70.000 km pređenih. Vozilo je u odličnom stanju, sve uredno rađeno u ovlaštenom servisu. Također vlasnik je prvi, jedan jedini za sada. Od opreme bi vam izdvojio prednja LED svjetla, prednje senzore za parking. To vam je kamera za auto, pilot, praćenje traka i slične stvari. Imate predivne aluminijske naplatke. Također ovdje imate za mrtvi kut, znači ovdje vam je označeno, što imate na pod spotu također. Zadnja su vam LED svjetla, te imate stražnju kameru za parkiranje, te stražnje senzore za parkiranje. Vozilo smo ispitali uređajem za mjerenje laka. I sve u granicama normalne, znači sve prvi lak do 150 mikrona je sve uredno. Prtljažnik je stvarno dosta prostran, također ima otvor za skije. I ovdje ima jedan za kit za krpanje, te utičnicu od 12 volti i max 120 vata. Vozilo je stvarno za svaku preporuku, sa ovak nečim sigurno ne možete požaliti. Gledajte, unutra je stvarno predivno vozilo. Imate naslon za ruke sa cup holderima. Predivno vozilo, naravno imate i otvor stakleni gore, što se naravno i otvara, a i možete spustiti ovaj tu dio, zapravo možete zatvoriti i onda vam je isto sve crno, pa vam svjetlost ne prolazi. Ima predivna sjedala, ovo je skoro cijelo električno osim ovog dijela, znači pomicanja lijevo i desno, zapravo gore dole, pardon. A vozačevo je full električno sjedalo. Vozilo smo ispitali uređajem, dijagnostičkim uređajem. Ne pokazuje nam nikakve greške. Evo, također i unutra je vozilo stvarno idealno. Znači, tako vam se pali. Također ovdje imate, znači, sad ću vam pokazati, evo ga, pilot assist. Znači sve je lijepo, adaptivni i speed limiter, lijepi volan koji je prisvučen kožom. I vam je sve na dodir, imate navigaciju, također sve ostale stvari imate, ovdje vam je sva oprema, stvarno je puno opreme. Naravno automatski mjenjač, ovdje imate pedalice, F1, mijenjanje brzina da sami mijenjate, digitalni instrument ploča, premium ozvučenje Harman Kardon. Sva četiri električna podizača. Naravno, evo ga, krov se ovako otvori. Stvarno vozilo za svaku preporuku. Pun je opreme. Naravno, ovdje imate cup holdere. I također i ovdje. Vozilo će biti već danas objavljeno na Neostar platformi. Ja se nadam da se što prije vidimo na probnoj.